Ova školska godina bit će zanimljiva učenicima gimnazije Tituša Brezovačkog. Velik dio njih provešće u pripremi glazbenog filma Kiša, i to prvog takvog u Hrvatskoj. Uz bivše profesore i učenike, u projektu sudjeluje niz poznatih imena, kao što su Massimo Savić i Renata Sabljak. Profesori, učenici i ekipa filmaša i glazbenika ujedinili su snage u pripremi mjuzikla. Glavne zvijezde, talentirani bivši i sadašnji učenici i profesori. Pjevaju, plešu, pišu pjesme, glume. Entuzijazma na pretek. Ono što je jedino bitno je da će režijski to biti kombinacija, ajmo reći, Footloose-a i Briljantina. Znači glazbeno-plesno. Radnja filma Kiša vrti se oko privlačnog Dine, a dvije se djevojke bore za njegovu ljubav. Moja uloga u ovom filmu je da glumim izdvojenog dečka koji ne zna hoće li biti sa jednom curom ili s drugom curom. Na koji način se one bore za tvoju ljubav? Pjesmama. Kroz pjesme se pokazuju koliko im je stalo i kroz glumu. I onda to na kraju kulminira i onda ja odlučim u jednoj pjesmi koja bolje otpjeva. A samo smo u filmu, supernice. Naša glavna borba je oko Dine. Koja će dobiti Dinu, to jest koju će Dinu odabrat. Da. To će on u filmu stvari. To ćemo vidjeti u filmu. I mi ćemo tek vidjeti kad dođe scenarij kompletan, tako da za sada ne smijemo ni previše reći. Osim umjetničkog ostvarenja, ideja projekta je i pomoć drugima. Škola je do sada održala niz humanitarnih koncerata iz kojih je i potekla ideja za ovaj film. I njegova svrha je, osim bavljenja kulturom i glazbom, je i humanitarna pomoć Kući Svetog Josipa, koju ćemo od prihoda filma darovati 10%. Snimanje filma je u proljeće na lokacijama Sigeta, Gornjeg Grada i same škole. Ono što nas očekuje su neke nove i stare glazbene zvijezde, puno plesa i svakako dobre zabave. Zabavne